Gotovo sve vrste otpada i krupnog i sitnijeg popraćene nesnosnim smradom, to je slika Lapada koja ovih dana muči turista ali i obližnje stanare. Svak baca kako ga je volja i u svaka doba. Nama su gosti, imamo apartmane, nama se gosti žale zbog smeća, smrdi i to svaki dan nešto novo nanose. Meni je otac išao tamo i rekao u čistoći da se ovo ne smije događati ovako, ali niko ništa ne poduzima i tako da je ovo strašno stvarno. Katastrofa. Treba li šta dalje reći? Ne treba. Ovo je sramota i za grad, i za Tomija tu, i za ove firme, i za hotele, i za sve. To smeće već 10 dana, 15 dana, čak i možda i više, tako stoji. Ja sam upozoravao i ove ođe što čiste. Išao sam u čistoću tamo. U tri sobe su me tamo slali, međutim, niko ništa ne poduzima. Tu masa ljudi prolazi, stranaca, iz hotela, gosta, mislim, to je stvarno sramota. Smeće se danima gomila, svjedoci svoje vrsne ekološke katastrofe ne prozivaju samo nadležne službe, već i nesavjesne sugrađane. Ja mislim da su to sugrađani. Bacaju svaka doba što ne bi trebali, mislim. Zna se kad je vrijeme da se baca smeće. Sugrađani koji uopće ovako nešto mogu ostaviti ovdje, mislim, tu počinje, ili tako? Greška je i od sugrađana, ali greška je, brate, i od službi koje su za to zaduženi. Ja ne znam ko je za to zadužen, da li je to vrtlar ili čistoća. Iz čistoća kažu kako su upoznati s navedenim slučajem, no napominju kako se zapravo radi o neposluhu ugostiteljskih objekata. Očito je da ugostitelji zapravo nisu educirali dovoljno svoje djelatnike o pravilnom načinu odlaganja. Također, ugostitelji bi prema zakonu o održivom gospodarenju otpadom trebali imati vlastite gastro kante za odlaganje biootpada, kao i posebne spremnike za odvajanje papira, plastike, stakla, odnosno ostale vrste ambalaže. Uz nedavno postavljene nadzorne kamere, čistoća je uspjela uputiti nekoliko kazni pravnim osobama, no za naplatu su zaduženi komunalni redari, stoga Kusalić upućuje apel i ugostiteljima i generalno sugrađanima. Očito je da na ovaj način šaljemo pogrešnu sliku grada, veliki je broj turista, a samo zajedničkim trudom i zalaganjem možemo učiniti ovaj grad ljepšim i ugodnijim za život svih nas, a i naših posjetioca. Ukoliko se način odlaganja otpada uskoro ne regulira, barem i savješću, naš bi se grad mogao pretvoriti u neugledno mjesto iz kojeg bi turisti umjesto s uobičajenim razglednicama mogli odlaziti s gađenjem.